ovaj park i prvo dječje igralište u nizu koje smo planirali za ovu godinu, a bit će i 17. Ovaj prostor je, prvo što smo uradili na ovom prostoru jeste orezivanje platana, nakon toga skidanje površinski sloj zemlje i nanesenje novi humusni sloj zemlje na kojem će kasnije ići travnjak. Osim toga, radili smo sadnju drveća, žbunja, puzavica i cvijeća, da bi ovaj prostor mogli da koriste kako mališani, tako i građani starijih generacija. Postavili smo 13 parkovskih klupa, kao i ugradili 3 kante za otpadke. Također sa nama u rekonstrukciji ovog kompletnog prostora učestvovali su i Agencija za stanovanje koja je rekonstruisala sportski poligon, a za bolju rasvjetu na ovom prostoru, za rekonstrukciju rasvjete, pobrinuli su se komunalne usluge. Ukupna vrijednost investicije je oko 50.000 eura. Ja bih još jednom zamolila građane da se pažljivo ophode, da pravilno koriste i dječji mobilijar i parkovski mobilijar, jer smo već juče su postavljene dio klupa, a jutro smo već imali tu nezgodu da je dio letvi nestao. Tako da što budemo bolje čuvali taj parkovski mobilijar i dječji mobilijar više generacije će moći da ga koriste.